Ima li igdje na svijetu škola u koju ide samo jedno dijete? Škola u kojoj je samo jedna učionica, jedna klupa, jedna stolica i jedno ime u dnevniku. Takva škola postoji i pronašla ju je naša novinarka. Snimila je priču u djevojčice Azemine Sulejmanović iz Brgula kod Vareša. Po dolasku naše ekipe Azemina nije bila previše raspoložena za priču. Radije bi se, kaže, igrala. U mjestu gdje živi, Brgulama kod Vareša, nema često priliku da joj neko dođe. Jedino je dijete u selu i vrijeme uglavnom provodi igrajući se sama. On papagoja na baterije, pa on priča, pa ponavlja sve što mu kaže. Pored toga što nema s kim da se igra, mala Zemina je jedini đak u područnoj školi na Brgulama. Napušteni dom kulture joj je i škola i dom, a ova mala prostorija učionica. Svaki dan učitelj Fadil Kadrić pređe 40 km kako bi došao do Azemine i držao nastavu u neuslovnoj prostoriji. Na početku kad sam počeo da radim bilo je vrlo teško jer nisam, mislim, prvi put da susrećem sa takvim nastavnim procesom kojim je jedan učenik, jedan učitelj. To je u školi, mislim da i kažeš, to ne postoji nigdje ni u udžbenicima, to je jednostavno improvizacija, kreativnost učenika, učitelja. Većinom smo prije svakog početka, znači nastavnog procesa, ja i ona dogovorimo šta ćemo da radimo. Bilo je dana kada ništa nismo radili, igrali se samo. Uglavnom, vrlo je bilo teško postići motivaciju. Vremenom se Azemina navikla na prisustvo učitelja. Iz godine u godinu je napredovala, a nakon 3 godine zajedničkog rada postigla veliki uspjeh. Mjesec i njegova baka. U šumi staroj oganj gori. Lista u mraku na kraju svijeta. Kad bliže priđeš od srebra dvori, pod njima mudra starica šeta. Na krovom plavi vije se dim, tu živi mjesec i baka s njim. A kako se kad smo tek učili? Kako je ono bilo? Sjećaš se? Hajde, kako? Nas. I kad te ja pitam šta, ti gledaš u mene. Ne znam šta je bilo. Azemina bi mogla biti i puno bolja da ima uslove za rad kao druga djeca, kažu njeni roditelji. Zahvalni su učitelju na istrajnosti. Njega, kažu, nikada nisu ni snijeg ni nevrijeme spriječili da dođe, a bilo je učitelja koji bi u jednom danu i dolazili i odlazili iz ove škole. Što se vratila Azemina, kaže, pobježe učiteljica, što? Kaj neće da bude ovdje, kaj nazvala oca, kaže i od... Došao pod njih. Uglavnom sam nastojao, stavim lance, probijem se nekako, pješke sam nekoliko puta dolazio, jer ne bi trebala ona da izgubi više od 3 dana, 4, jer je to baš puno. Najviše bi, kažu, voljeli vratiti se u rodnu Srebrenicu, u koju idu samo kada su izbori da glasaju. Voljeli bi, kažu, vratiti se trajno, imati svoje parče zemlje negdje u blizini škole i pružiti Azemini sve ono što imaju druga djeca. A Zeminina želja nije ništa drugačija. Imam kuću u Srebrenici. Dok nas je pratila, poželjela je da joj ponovo dođemo. Ali ne na Brgule, nego, kako kaže, u Srebrenicu, gdje sanja da se jednog dana preseli i ide u školu sa ostalim vršnjacima.